Nevjerojatna energija i kreativnost, a 5 im je godina tek. Udruga Hrvatsko-talijanski mozaik Rim osnovana je 11. veljače 2015. Postala je susretištem tamošnje hrvatske zajednice i ostalih etničkih skupina u višejezičnom vječnom gradu. Povezali su se i s moliškim Hrvatima te zajedničkim projektima pomogli to jezičnoj manjini na jugu Italije da postanu vidljiviji kako u Hrvatskoj, tako i Italiji. Njihova je misao vodilja njegovati hrvatsku kulturu i tradiciju i prenositi je na mlađe naraštaje. U tome su itekako uspješni, po nečemu i jedinstveni. U samo 5 godina ta je udruga u suradnji s Moliškom jednom muzikom ostvarila 64 projekta, 8 u suradnji s drugim udrugama, 3 TV emisije. Sudjelovali su i u 3 EU projekta. U promidžbi hrvatske kulture i jezika te unapređenju suradnje između Hrvatske, Italije, Europe i svijeta podržava ih Veleposlanstvo Republike Hrvatske u Rimu i Središnji državni ured za Hrvate izvan Hrvatske. Surađujući s ostalim etničkim skupinama, udruga pridonosi više kulturalnosti i bogatstvu različitosti u Rimu. Njihova suradnja i ostvarena prijateljstva ne poznaju granice, pa su tako projekte ostvarivali i s hrvatskim zajednicama iz prekooceanskih zemalja. Time se ponose, ali ostaju skromni i snažni u ideji čuvanja hrvatskog identiteta u Italiji. 5 godina organiziraju međunarodni nogometni turnir prijateljstva, na kojemu je sudjelovalo 23 veleposlanstva. Kruna njihova rada u 2019. godini bio je prvi međunarodni festival folklora Croetno, koji je okupio folklorne skupine iz čak 10 država. Hrvatska je kulturna baština, ali i turizam postao prepoznatljiviji u Italiji otkako postoji hrvatsko-talijanski mozaik. A sve to rade dobrovoljno i tako će i u buduće, jer je ljubav prema domovini iznad svega. Svaki je projekt za njih novi izazov i nema te barijere koju vrijedni članovi neće preskočiti. I u buduće će u suradnji s udrugom Jedna muzika iz Kruča te njihovom predsjednicom Antonellom D'Antuono, predstavnicom moliških Hrvata u Savjetu Vlade Republike Hrvatske za Hrvate izvan Hrvatske, osmišljavati nove projekte. Možemo činiti čuda, često se čuje u mozaiku, samo nam treba zajedništvo. Tako se slaže mozaik. I svaki je dijelić, svaki član i njegova dobra volja, kotačić koji pokreće. Da su uspjeli zainteresirati mnoge za svoj rad pokazuje i posjećenost njihove mrežne stranice. Više od 21.000 posjetitelja iz 55 država. Na društvenoj mreži Facebook imaju gotovo 2.000 prijatelja, a taj broj stalno raste. Na njihovim je manifestacijama do sada bilo najmanje 10.000 ljudi, a do danas udruga je okupila 49 članova svih naraštaja. I u Hrvatskoj je ta udruga ostavila traga, organizirajući razne sportsko-kulturne i turističko-promotivne projekte. Ukazuju često na uspješne Hrvate koji su u Rimu ostvarili respektabilne karijere. U 5-godišnjem radu istaknuli su se i raznim humanitarnim projektima, od kojih je snažno odjeknuo koncert za djevojčicu Evu Rožajac. U povodu Međunarodnog dana žena također su isticale važnu ulogu žena i majka u iseljeništvu. S udrugom Jedna muzika iz Kruča 4 su puta organizirale susrete domovinske i iseljene Hrvatske Molizaiko. Predstavljali su knjige, organizirali tečajeve hrvatskog jezika, glagoljice, radionice kravate i kuhanja, modne revije, izlete u povijesne hrvatske gradove za najmlađe. Predstavljali su manje poznate hrvatske umjetnike, snimile kratkometražni film. Ne bi bilo ništa neobično da jednoga dana Zrinka Bačić, Ivana Milina, Sara Zuhra Lukanić i Antonella D'Antuono nesvanu na filmskom platnu. Bila bi to priča o 4 žene koje beskompromisno, s puno ljubavi i nesebično rade na povezivanju domovinske i iseljene Hrvatske. I pritome nikoga ne ostavljaju ravnodušnjima. Buon compleanno! Sretan vam rođendan!